Jedna od najvećih pomorskih nesreća u modernoj Hrvatskoj dogodila se u Dubrovniku 6. svibnja 1992. godine. Poginulo je 10 ljudi, među kojima 3 djece, a 18 je putnika ozlijeđeno. Jadrolinijin trajekt Ilirija iz Rijeke je uplovljavao u Grušku luku, a Atlasov turistički brod Aurora dolazio iz okupiranog Cavtata s 96 putnika i članova posade. U to ratno vrijeme s okolnih brda Srbi su često granatirali grad, nerijetko i brodove koji su uplovljavali. Kako bi izbjegli neprijateljsku vatru i domogli se sigurnosti zaštićene luke, svi su brodovi uplovljavali punom brzinom. Tako je bilo i te kobne srijede. U jednom trenutku Aurora je Iliriji oduzela prednost, iako prema pomorskim pravilima veći brod ima prednost, i dogodio se sudar. Pramac puno veće Ilirije presjekao je drveni trup 30-metarske Aurore. Za manje od 5 minuta Aurora se našla na lučkom dnu. Stvorio se vrtlog koji je povukao dio brodolomaca. Sve to s rive su promatrale njihove obitelji i prijatelji koji su željno očekivali Konavljane i Župljane s okupiranog područja. U spašavanje su se odmah uključili putnici i posada Ilirije, pripadnici Hrvatske ratne mornarice, građani koji su se našli u blizini. Nažalost, za njih 10 nije bilo spasa.